Kako je došlo na tu ideju? Najviše zato što je bilo puno osoba s invaliditetom koji su išli po tom prilagođenom programu Smjer slastičar, a nisu nikad dobili priliku za posao jer znate kako je u kuhinjama, trebate biti brzi, spretni i okretni, a oni to možda nisu i često puta zapravo niko im nije ni pokušao pružiti priliku, a udruga osoba s invaliditetom je htjela nekakvu tvornicu, nekakvu proizvodnju koja je povezana sa slastičarstvom, ali da ima laganiji tempo i da je to njima onda moguće savladati, naučiti. Čekaj, koliko onda čokolada proizvodite ili tih pralina? Sad jako puno. U početku su to bile skromne količine, recimo bile su narudžbe, 50 čokoladica, Dobro. A sad su narudžbe najmanje su 200-300, ali uglavnom su po par tisuća komada i to je samo za jednog kupca na... A koliko na tjedan ili na mjesec, kako se to sad gleda? Koliko mjesečno možete izbaciti kad vas neko pita? Kad stisnemo, da. možemo 10 tona proizvoda izbaciti. Da.